Može. Nek, ajde. Sa ove strane nek bude. Kulturno-umjetničko društvo Josipovac iz Josipovca, Kulturno-umjetničko društvo Zlatni klas iz Višnjica, Dječji vrtić Josipovac, Udruga Korijeni Kustare iz Antunovca, Kulturno-umjetničko društvo Sarvaš, Kulturno-umjetničko društvo Mladi Šovci Duboševica, Kulturno-umjetničko društvo Leopold Osijek, zatim ovdje Kulturno-umjetničko društvo Ravnica Habjanovci i naši gosti iz Bačke i preko Dunava, Hrvatsko prosvjetno kulturno-umjetničko društvo Silvije Strahomir Krančević iz Bačkoga Brega. A nakon ovoga, ove naše manifestacije, ovdje smotre dječje folklora, slijedi i svirači na tradicijskim glazbalima, a to su svirači na samici, tamburi samici, a također i tamburaški sastava. Danas će nam se predstaviti 6 tamburaških sastava koji će dobiti prekrasnu nagradu, a to je tambura medičarska obrta Blažeković pod pokroviteljstvom turističke zajednice grada Osijek. Također moramo reći da je u organizaciju pokroviteljstvo gradonačelnika Ivice Vrkića i grada Osijeka, nažalost, evo, zbog obaveze nam se ispričao. Evo, ja ovdje sada službeno otvaramo naše druženje, nećemo puno pričati, idemo plesati, družiti se i veseliti. Dobro nam došli još jedan puta na manifestaciju Deveta Slavonio Etno Fest Osijek. Hvala!
Višnjevac, Višnjevac, tabla, ovdje i ovdje, pored Josipa, voditelj.